Blagdan svetog Bartolomeja Apostola. Danas slavimo svetog Bartolomeja ili pučki svetog Bartola, jednog od dvanaestorice Isusovih apostola. Bartolomej je napola hebrejsko, a napola grčko ime, koje znači sin Tolomejev. Tako ga nazivaju trojica evanđelista, Matej, Marko i Luka, te djela apostolska. Ivan, međutim, u svom evanđelju ne koristi to ime, već umjesto njega spominje ime Natanael. Bartol je bio Kristov vjeran sljedbenik i prijatelj apostola Filipa, kojeg Isus pozdravlja kao pravog Izraelca, a Bartol tad kaže Isusu: Rabi, ti si sin Boži, ti si kralj Izraelov. Bio je rodom iz Kane Galilejske, jednostavan, dobronamjeran i iskren čovjek. Nakon silaska Duha Svetoga nad apostole, i Bartol je navještao evanđelje i svjedočio ga svojim cijelim životom. Nakon pedesetnice pošao je u Armeniju kao misionar radosne vijesti, koju je Isus navijestio stanovnicima Palestine, uspjevši za kršćansku vjeru pridobiti čitavih 12 gradova, zahvaljujući potpori kralja Polimija i njegove supruge. To se međutim nije svidjelo kraljevu bratu Astijagu, koji je naredio da se nepoželjni apostol uhvati i da mu se odrubi glava, a tijelo baci u more. Njegove su relikvije u 6. stoljeću prenesene na zapad na otok Lipari u Tirenskom moru, a zatim u Benevent. Car Oton II. Dao ih je prenijeti u Rim i pohraniti u crkvi svetog Bartola na otočiću rijeke Tiber. Kršćani su se svetom Bartolu utjecali za zagovor u bolovima kožnih, živčanih i drugih bolesti.